Slikajte s hlapićem. Vodene boje ili akvarel? Akvarel je slikarska tehnika koja upotrebljava vodene boje. Akvarel je smješten u posudici i topi u vodi, po čemu su dobile ime od latinske riječi aqua, što znači voda. Ovom slikarskom tehnikom možete razveseliti svoje najbliže. Nacrtajte predivan pejzaž i vaši roditelji, bake i djedovi bit će oduševljeni. Za naslikati akvarel potreban vam je sljedeći pribor. Mekani kistovi, hrapavi papir, vodene boje, čašica sa vodom i krpica. Akvarel je zanimljiva slikarska tehnika jer se njome slika prozirno, tako da se vidi podloga. Bijela boja se ne koristi, nego se ostavlja boja papira. U slikanju akvarela pomogli su nam naši mali prijatelji. Prije nego započnete slikati svoj akvarel, možete prije toga olovkom nacrtati obrise onoga što ćete slikati, ali i ne morate. Možete jednostavno odmah početi slikati. Umočimo kistu vodu i takvim mokrim kistom otopimo boju. Ako dodamo više vode, boja postaje svjetlija. Svaku boju možemo potamniti ako dodamo crnu. Kada boju manje močimo, ona je tamnija. Prilikom slikanja akvarelom, podloga ima izuzetno važnu ulogu jer se vidi ispod prozirnog tankog sloja boje. Zato se za slikanje često koristi poseban akvarel papir sa zrnastom strukturom. Slikati možemo na suhom papiru, ali ga možemo i namočiti, što će rezultirati razlijevanjem boje i zanimljivim likovnim efektima. Vodena boja se može prskati po papiru, ali i razlijevati. Akvarelom su slikali poznati. Jedan od najpoznatijih impresionističkih slikara je Vincent van Gogh. U hrvatskoj povijesti umjetnosti najznačajniji su akvareli slikarice Slave Raškaj. Od davnina pa sve do danas umjetnici uživaju stvarajući prekrasne akvarele. I naši mali prijatelji slikari otkrili su nam da je slikanje jedan poseban, čaroban svijet u kojem je sve moguće. Slikajte s hlapićem.